naredne 2020. godine, kada čitav svijet obilježava 75 godina od pobjede nad fašizmom, a Crna Gora također, posebno Bijelo Polje koje je oslobođeno 3. januara 1945. godine, u ovom lijepom gradu, gradu Bijelih Rada, bit će obilježen 13. jul, Dan državnosti i Dan ustanka crnogorskog naroda. Organizator Saveza udruženja boraca, NORA i antifašista Crne Gore se tome raduje svakako, posebno nakon današnjeg sastanka sa predsjednikom i njegovim saradnicima, predsjednikom gospodinom Petrom Smolovićem i dogovorom da borci i antifašisti, da svekolika Crna Gora podsjeti se četvorogodišnje borbe, podsjeti se svih onih koji su položili svoje živote za slobodu naroda, za slobodu svakog čovjeka, ali i ukaže na novi put stare države Crne Gore, a to je put Evropske unije, put prosvjećenih naroda, tamo gdje je Crna Gora svih svojih 10 vijekova bila, a sa Crnom Gorom zajedno i Bijelo Polje, koje je ispisivalo i ispisuje istorijsku čitanku koja je za poštovanje, ne samo kada je riječ o slobodi, već i kada je riječ o prosvetiteljstvu, kada je riječ o vjeri, kada je riječ o budućnosti. Znači, naredne godine, 13. jul 2020. znači, bit će svečano obilježen ovdje u Bijelom Polju.